Ono oko čega ćemo se danas dosta baviti je zapravo dokumentacija. Kakve mi to dokumente trebamo da bi projekt bio uspješan? I vidjet ćemo da postoji ideja, da postoji projektni zadatak koji se čak može nastaviti na podlogu za projektni zadatak i projektni zadatak, da postoji individualno rješenje čiji dio može biti studija izvodljivosti, ona može biti i prije, pa čak i prije odvojena, može biti čak i prije idejnog rješenja ili poslije njega se raditi. Imamo izvedbeno rješenje, imamo izvještaj po fazama.